Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Dakle, sazvao sam ovu konferenciju za medije kako bi se malo osvrnuo na ove spinove i pokušaje mućenja vode od strane HDZ-a, dakle, gdje svoju aferu svog ministarstva, dakle ministra Filipovića, njegovog savjetnika Lovrinčevića, pokušavaju prikazati kao Mostovu aferu. Ali ono što je zapravo najsmješnije, najbizarnije u cijeloj priči je to da su od početka izbijanja afere promijenili tri narativa. Prvo smo imali Plenkovićev narativ prvi dan da je Most rušio vladu s pomoć određenih ljudi iz vlade i to je ono što je najviše zasmetalo Plenkoviću. Onda je krenula druga priča da sam ja akter ove afere, pazite da sam ja korumpiran, dakle ja s ovom aferom pola-pola ili aferom mreža nemaju nikakve veze, ja sam dobivao od novinara Vlahovića informacije o prvoj aferi, to je afera Plin za cent. Onda imamo spin da afere Plin za cent uopće nije bilo, dakle da se tu radi da sam ja neselektivno puštao informacije u javnost. Ja postavljam vama svima javnosti pitanja, molio bih vas da to pitate premijera, zašto je mijenjana uredba kojom je INA proizvodila plin kojeg je HEP otkupljivao, zašto su promijenili tu uredbu nakon izbijanja afere o tim viškovima plina i nakon što se pokazalo da je PPD preuzeo 63% toga plina od HEP-a, što sam ja tvrdio u javnosti, sve se pokazalo točnim. Zašto je Andrej Plenković, ako afere Plin za cent nije bilo, zašto je mijenjao uredbu? Dakle, to je pitanje za Plenkovića, ali i za javnost. I idemo, treći spin, nije mogao proći ovaj spin da sam ja korumpiran, teško je to malo ljude uvjeriti u to. I onda idemo da sam ja mađarski igrač, da ja igram za strane interese, a pazite, prvo plinarsko društvo igra za hrvatske interese. Tajkun Vujnovac koji je nastao uz blagoslov Moskve, on igra za hrvatske interese. I sad tu imamo, ja bih se zahvalio dakle dijelu hrvatskih medija koji su očito na pipi ili HEP-a, ili Vujnovca, ili same vlade, jer nam rade nevjerojatnu reklamu. Podcjenjuju inteligenciju hrvatskih građana isto kao što je podcjenjuje HDZ i u maniri vučićevskih tabloida, ja ću pokazati naslovnicu današnjeg Večernjeg lista, dakle ovo je razina Aleksandra Vučića, HDZ trpi štetu zbog afere, ali gubitnik će biti Most. Dakle, mislim da je ovdje jasno o čemu se radi. Znate što je sad dobro? Što ne samo zvijer, ova koruptivna, nego i pomagači, oni koji su podmazani, ostavljaju tragove za ovo istražno povjerenstvo koje smo najavili, koje će istražiti dakle financiranje medija, kako se mediji podmazuju državnim novcem ili možda novcem određenih tajkuna, privatnih interesa kroz državne tvrtke, kroz agencije. I sad ću u potpunosti razotkriti stvari ovdje. Zato što oni kažu? Kaže, ovim državnim novcem iz agencije, odnosno iz Fonda za zaštitu okoliša, kojeg je koristio Lovrinčević i Ministarstvo gospodarstva, je financirana kampanja Mosta protiv vlade. Ajmo vidjeti što je taj Fond za okoliš financirao. Inače, očekujem da DORH ispita Miru Totergelija, on je dakle u upravnom vijeću Fonda za zaštitu okoliša, Lovrinčević je mogao dati usmeni nalog, ali je upravno vijeće odlučivalo kome će se dodijeliti sredstva. Mislim da je tamo i Mario Šiljeg, državni tajnik iz ministarstva, dakle te ljude treba žurno ispitati. I što Fond za okoliš preko agencije Actor Public financira? Dakle, financira mrežu TV, financira portal Kamenjar, ali sve preko agencije Actor Public. Ajmo vidjeti kakva je to bila moja propaganda na tim televizijama i na tim portalima. To ćemo sad pogledati, bit će zanimljivo. Dakle, evo ga, emisija Marka Ljubića na mreži TV, Božo Petrov, kandidat za redikula godine. Dakle, u toj emisiji jedan od kandidata. Idemo dalje. Znate li ko je proglašen za apsolutnog redikula godine? Znači, tri zastupnika, dva europarlamentarca i samo jedan čovjek iz hrvatske politike. Fred Matić, europarlamentarac, Mislav Kolakušić, europarlamentarac i jedini hrvatski zastupnik koji je u toj emisiji koja je financirana putem ovog novca iz Fonda za zaštitu okoliša preko Lovrinčevića,
Nikola Grmoja. To je bila moja propaganda na tim televizijama. Apsolutni redikul godine. Fantastična propaganda. Ovo samo čovjek može poželjeti. A idemo dalje. Kamenjar, portal koji je također financiran preko tog fonda za zaštitu okoliša. Ajmo vidjeti tamo jedan kolumnist, zove se Kazimir Mikašek, dakle piše redovno kolumne. Ajmo vidjeti što je pisao i kako je propagirao i kako uljepšavao sliku Nikole Grmoje u hrvatskoj javnosti. Grmojino antikorupcijsko ili anti-HDZ-ovsko vijeće. Je li Grmoja uzeo dnevnicu za odlazak u Petrinju? Mostov referendum o stožerokraciji, najveća prijevara u povijesti Hrvatske. Ovaj mi je posebno simpatičan naslov. Grmoja u teškoj banani. Ajmo dalje. Umjesto HDZ-a Most je raskrinkao samog sebe. Idemo dalje. Ova je ovako asocira na jednu poznatu pjesmu Alke Vujice. Mislim da je to Alka. Laži, laži, laži me, Most to radi najbolje. Fantastičan naslov. I tako dalje, i tako dalje. Evo i kolega Miletić je bio kandidat za u ovoj emisiji Marka Ljubića za redikula godine, ali ja sam ipak izabran za apsolutnog redikula. Tako da, evo, to je što se tiče, dakle, tih emisija i moje propagande i tih HDZ-u i spinova, ali nećemo tu stati, idemo dalje. Ova agencija Actor Public, vam to nešto poznato zvuči preko koje se izvlači novac. To vam je ista agencija koja je u izborima za gradonačelnika Zagreba angažirala valjda nekakvu anketnu kuću, takozvanu anketnu kuću, koja je zvala ljude i blatila Zvonimira Troskota, kandidata Mosta, govorila, ako vam Troskot postane gradonačelnik, eliminirat će sve Hosovce. Čovjek će ubijati Hosovce. To je otkriveno, HAKOM je to registrirao, da je to radio Actor Public za Domovinski pokret. Je li vam sad jasnije zašto ista ekipa i zašto isti narativ imaju Domovinski pokret, dakle, i HDZ? Ne samo to, ta agencija Actor Public radila je za Domovinski pokret za parlamentarne izbore i dobila 100.000 kuna. Dakle, ja ću ovu koruptivnu hobotnicu, energetsku koruptivnu hobotnicu razotkriti do kraja. Dakle, mislim da ne znaju s kim su ušli u fajtu. Dakle, s čovjekom kojeg se ne da potkupiti, koji je apsolutno čist, koji ne razmišlja uopće o svojoj političkoj karijeri, nego razmišlja o tome da ova Hrvatska bude slobodna od korupcije. I danas sam bio i sa Peternelom u studiju, dakle, oni su se u potpunosti sad svrstali na stranu HDZ. Ja sad ću vam pokazati što je Peternel tvrdio za vrijeme izbijanja afere Plin za cedu. Kaže, Grmoja je izjavljivao kako je PPD kupio 60% spornog plina. Sad je ispalo da je PPD kupio 5%. Svi znamo da je, dakle, PPD preuzeo 63% tog plina. Ovo su sve agenti, dakle, prvog plinarskog društva, ili u politici, ili u medijima. Mene zovu, dakle, ljudi koji kažu, čestitaju mi, kažu mi, ne bi ti bili u koži, znamo, dakle, kakva je zvijer krenula na tebe, ali kad je čovjek ispravan, kad je čist, kad se bori za dobro, dakle, ja sam jučer to vama rekao, ne mogu mi ništa, jer će istina, pravda i dobro na kraju pobijeti. Ovo će, ova afera, ovo nije najveća afera u povijesti Hrvatske, ako gledamo iznose, dakle, ovdje se radi o neki što znamo, dakle, naravno da se tu radi od puno novca koji ide. Ajmo spomenuti još jednu agenciju, dakle, spomenuo sam Actor Public, ajmo spomenuti Real Group. Koliko novca ide preko Real Grupe razno raznim medijima? Znate tog čovjeka, Prosolija? Ja sam prvi o tome govorio u Hrvatskom saboru. I sad, pazite, problem sam ja koji razotkrivam korupciju, odakle meni informacije. Pa neće se građani, pa neće se čak ni oni koji su pleteni u korupciju, a žele možda dio drugog koruptivnog plana na nekav način prokazati. Pa neće se oni javiti nekome ko tu korupciju neće iznijeti u javnost. Javit će se čovjeku za kojeg znaju da će, dakle, neovisno o kome se radi, sve što dobije iznijeti u javnost. I ja bi bio kriv jedino da sam informacije koje sam dobio kao predsjednik antikorupcijskog vijeća sačuvao za sebe. Vi ste priznali da ste komunicirali. Je li on u tim komunikacijama s vama možda prišao kome on namjerava dati ili nudio? Ne.
Dakle, ja, on ništa o tome meni nije najavio. Ja ne znam, dakle, kako moje dopisivanje s njim, je li on to predao, vidim sada direktor TV mreže kaže da je on to najavio da će dati DP-u i Vujnovcu. Je li to istina, ja ne znam. Vidio sam da Mario Radić javno govori na Z1 televiziji kod Velimira Bujanca da oni imaju već mjesecima ovu moju prepisku, tako da ne znam, da je, i kaže da je javno dostupna. Dakle, ja ne znam imate li vi ko ima tu prepisku. Ja se tu, dakle, ja to neću uopće problematizirati. Ne znam je li pušteno sve ili dio. Ali ja sam, kada sam, dakle, sad kad je izašlo, pregledao sam cijelu prepisku i, dakle, posložio kockice. Dakle, cijele ove priče i što se ovdje zapravo događa, i sa svim onim što saznajem, dakle, ću upoznavati javnost. Mi smo trenutno u situaciji gdje imamo vršitelja dužnosti na mjestu ministra gospodarstva i vršitelja dužnosti na mjestu predsjednika uprave. Europska gospodarstva nalazi se na njemačko i italijansko, mi znamo da mislimo u Europi. Koliko smo u ovom trenutku izloženi takvim utjecajima s obzirom da nemamo čelne ljude na tim ključnim Gledajte, svakako smo izloženi, dakle, razno raznim geopolitičkim utjecajima, ja sam toga svjestan, ali, dakle, informacije koje sam ja podijelio s javnošću na nikakav način ne utječu na energetsku neovisnost Republike Hrvatske. To što je PPD kažnjen u Mađarskoj, i to iz onoga zbog čega je kažnjen, ispada da je kažnjen jer je onemogućavao Mađarsku u nabavi neruskog plina. Ja ne znam kako bi ta informacija bila u suprotnosti sa hrvatskim nacionalnim interesima. Ja mislim da je dobro, dakle, da Hrvatska nije ovisna o ruskom plinu, ja mislim da Hrvatska treba biti orijentirana definitivno prema zapadu, da to ne mislim, ne bi ovako već godinama, možemo reći, prozivao prvo plinarsko društvo i Pavu Vujnovca. Tako da, kao političar ću u svom djelovanju uvijek štititi interese Republike Hrvatske, ali štićenje korupcije i tajkuna nikad ne može biti interes ove zemlje. Dakle, onaj ko to radi, radi protiv interesa ove zemlje, i ja znam da, evo, ja sam sad pokazao naslovnicu Večernjeg lista, ja znam da tamo velika većina ljudi koji radi svoj posao, da im je neugodno zbog ovoga. Dakle, njima je neugodno zbog ove naslovnice, jer su to pošteni ljudi, novinari koji rade svoj posao korektno, ali oni ne mogu biti odgovorni, dakle, za ovu naslovnicu, niti za naslovnicu nekog drugog dnevnog lista ili ne znam televizije. Ali pokazuje na koji način stvari funkcioniraju u Hrvatskoj i protiv čega se mi borimo. Dakle, ne borim se ja samo protiv političkih struktura. Dakle, na primjer, protiv HDZ-a koji je jako moćan, ima ogromna sredstva. Ja se ovdje borim i za oni koji su iza politike, koji, dakle, financiraju medije, a uz to i sama vlast putem državnih poduzeća i svega ostalo financira dio medija. I nije medijima lako, pazite, za preživjeti na tržištu, ja sam toga svjestan. I to je ono pitanje za milijun dolara, kako osigurati neovisno novinarstvo koje bi moglo egzistirati. Dakle, ja tu nisam nikakav idealist, ja sam svjestan tu problema, ali to je gotovo nerješiva enigma. Oni su jučer uputili prijedlog da se to raščisti, da bude transparentno. Ne, svakako. To su li podržati? Pa naravno, pa dakle, naš kolega Nino Raspudić je zatražio sazivanje sjednice odbora za medije i prikupljat ćemo danas potpise opoziciji da se ta sjednica odbora za medije dogodi. I osim toga, ja vam ovdje sada kažem kao predsjednik antikorupcijskog vijeća, ja sam spreman, ako ne prođe na odboru za medije, to napraviti na antikorupcijskom vijeću, ali ja moram imati garanciju da će meni se ljudi odazvati. Ja ne mogu sazivati, ja sam sazivao ni sjednica antikorupcijskog vijeća, niti mi se odazivaju ministri, niti glavna državna odvjetnica, ja tu ispadam nekakav egzibicionist koji nešto saziva, nitko ne želi doći. Dakle, ja ovdje pozivam, ako ima ljudi koji su spremni doći, ako su spremni doći urednici medija, dakle, ljudi koji imaju saznanja o tome, neka mi se jave da vidi možemo li mi uopće, imamo li ljudi koji su relevantni, dakle, ne možemo tu dovoditi nekoga s ceste da nešto govori, a da nema, da nije bio dio
struktura i da nema informacija, ali ja sam to spreman organizirati, evo, odnosno ne mogu sam, ali nadam se da ću dobiti potporu kolega u antikorupcijskom vijeću. Kada očekujete novog ministra i što očekujete od njega u periodu? Dakle, ne može se tu puno napraviti, ali ja očekujem od svih vlada u budućnosti i svih ministara da se suprotstave privatnim interesima. Dakle, Hrvatska je iznad interesa jednog tajkuna, jedne firme koja se bavi energetikom, dakle, hrvatski građani su ispred svega. To ne znači, dakle, možda nećemo moći ispraviti sve ovo što je zakuhano. Prvo za vrijeme Vrdoljaka i Milanovićeve vlade, pa onda vrijeme za vrijeme HDZ-a. Dakle, kad ste nekome dali da toliko jača, kako to sada, ali barem možda možete svesti u nekakve okvire da taj shvati da ne može koristiti državu, da ne može koristiti našu sigurnost, obavještajnu agenciju. Pazite, ljudi, ovo je obavještajni rat. Ja znam da se protiv mene koristi i para obavještajno podzemlje i naše. To je još puno, dakle, ovo da neko koristi para obavještajno podzemlje, to je strašno, ali da netko koristi naše institucije protiv zastupnika koji razotkriva korupciju, to je ono van svake pameti, ali to se događa. Dakle, ja to pouzdano znam i govorio sam o ljudima koji u tome sudjeluju. I tu nije odgovornost, dakle, ja često ljudi misle, evo Grmoja jedva čeka kako će napasti HDZ. Nije to odgovornost samo HDZ-a, niti je HDZ samo povezan s prvim plinarskim društvom. Ima tu drugih stranaka u oporbi ili dijelova ljudi iz tih stranaka koji su itekako povezani sa Vujnovcem i PPD-om. I to je ono što je opasno. Lako bi bilo da je tu da se radi o jednoj stranci, ali problem je da je tu ogroman kapital, novac, a znamo da su ljudi pokvarljiva roba, da se ljudi nažalost prodaju i da je tu jako teško, dakle, se protiv toga boriti. Ali imamo odlučnost, pokazali smo, dakle, mogao sam se prodati. Bili smo vlast, imali smo 6 ministarstava potpredsjednika vlade, dakle, kad sam ulazio u bilo koju državnu tvrtku, crveni tepih su prostirali predamo. Sve smo to ostavili jer smo se borili protiv korupcije. Nastavit ćemo to i dalje. I evo, ja vas molim, znam da vam nije lako, da su neki od vas pod pritiskom, dakle, što urednika, što vlasnika, ali čuvajte svoj obraz i vi se borite za Hrvatsku. Mislite kada će biti izbor iz obzira na to da će se prema samo sudeći sad izabrati ministar? Pa oni ako su i mislili ići na izbore, dakle, unatoč ovome što Večernji piše da je ovo šteta za Most, ovo je ogromna šteta za HDZ i oni sad na izbore neće ići sigurno. Dakle, to je sada definitivno i ne znam kako će se od ovoga oporaviti. Ja vidim na ulici, dakle, kako ljudi reagiraju i kakva je podrška za ovo što radi. Pa ostalom, bio sam sad na Hrvatskom radiju, od 4 slušatelja koja su se javila, troje dalo podršku, dakle, ovome. Tako da ovi spinovi ne padaju na plodno tlo, ljudima je jasno čija je ova afera. Ja sam se našalio i rekao možda da na idućem aktualnom prijepodnevu ja odgovaram, budući da sam ja premijer, sve HDZ-ove afere su zapravo moje afere, dakle, i svi HDZ-ovi ministri su moji ministri, pa možda da ja odgovaram na pitanja oporbe, a da mi Borić i HDZ-ovci postavljaju namještena pitanja u kojima će me hvaliti. Tako da ovo je toliko bizarno, ja ne mogu vjerovati da mediji dopuštaju jer sebe ubijaju. HDZ neće spasiti, a sebe će ubiti. Ubit će novinarstvo u Hrvatskoj, ubit će medije, dakle, ubit će svako povjerenje građana, dakle, u ono što mediji pišu. Tako da, evo, pozivam sve one koji su medijima, razmišljajte dugoročno, jedino ako zadržite svoje čitatelje i gledatelje, ljude koji vam vjeruju, imate perspektivu, a pitanje što će biti ako neka druga vlast dođe pa zavrne sve špine, što će biti od tih medija. Evo.